Dobar dan svima. Ono što mogu reći ispred kluba saborskih zastupnika HSS i Radničke fronte da nećemo sudjelovati zajedno s našim kolegama iz drugih klubova, ovdje nazočnih, u farsi koju izvodi Andrej Plenković i njegov PR tim, a koja je vidljiva od praktički prvog dana od kad je izašla afera krađe milijarde kuna iz INA. U režiji, naravno, HDZ. Tada sam rekao i stojim kod toga da je Andrej Plenković bivši premijer. I za mene on jest bivši premijer i ne pada mi na pamet osobno njemu postavljati bilo kakvo pitanja, a kamoli ga slušati njegova izvješća u trajanju od točno na biflanih 60 minuta. Isto tako mogu osobno reći da mu neću postavljati nikakva pitanja kao bivšem premijeru, jer nema nikakvi legitimitet, dok ne odgovori, a siguran sam da neće odgovoriti na to, jer je afera preteška, što se to točno dogodilo, što su to njegovi kadrovi koje je sam birao napravili u INA. A napravili su aferu koju se sad gospodin bivši premijer svim silama pokušava na sve moguće načine, legalne, ilegalne, bilo kakve, oprati, odnosno sakriti je pod tepih. Međutim, nažalost, tak velikog tepiha nema, ne samo u Hrvatskoj, vjerujem, niti u Iranu, niti nigdje drugdje na svijetu gdje se tepisi proizvode. Ne postoji tepih pod kojeg biste mogli sakriti milijardu popljačkanih kuna. S time da to, nažalost, siguran sam, nije samo jedna milijarda. U skladu s tim, mislim da je današnje djelovanje ovih opozicijskih klubova, koji smo se danas okupili, jedno veliko ne Andreju Plenkoviću, njegovom PR timu. Mogu neki nasjesti na njegove fore, ali mi nismo nasjeli, a duboko sam uvjeren da nećemo nasjesti niti u budućnosti. On je bivši premijer. Koliko će to trajati, ta agonija koju sada gledamo, agonija samohvale, agonija ocrnjivanja opozicije na sve moguće načine, da je čak toliko daleko da je neki od nas prozvao da smo ruskim špijunima, iako je vrlo jasno da iza MOL-a ne stoji samo mađarski kapital, riječ je o firmi koja je prije 30 godina bila minijatura za INA-u, nego da je dokapitaliziran MOL, dakle da direktno sa ruskim kapitalom 2009. godine, pa ako je netko ruski igrač, onda je to sigurno onaj tko radi za MOL, a za MOL radi Andrej Plenković, HDZ, dokazano i njihovi puleni, i mi u tome sigurno nećemo sudjelovati, nego ćemo čim preuzmemo odgovornost za budućnost države, a to će biti nakon sljedećih izbora, detaljno i pomno istražiti tko, što, konkretno i koliko je uzeo i za koliko je prodao budućnost hrvatske energetike. Hvala lijepo.